jedna od najvećih i najvažnijih tvrđava na području Hrvatske, koja je imala iznimno značajnu ulogu za hrvatsku povijest tijekom srednjega vijeka pa sve do 18. stoljeća, upravo je Klis. Nalazi se u zaleđu Splita, na izvanrednom geografskom položaju. Smješten je na prijevoju između planine Kozjaka na zapadu te Mosora s istočne strane. Upravo zbog takva istaknutoga položaja na prijelazu koji vodi iz Splita prema Dalmatinskoj Zagori pa dalje prema Bosni, stoljećima su se vodile bitke za prevlast nad Klisom. Tijekom povijesti, Klis je postao simbolom borbe protiv Turaka. Smješten na strmoj hridi nad Splitom, na preko 300 metara visine, s Klisa se pruža prekrasan pogled na Split, Solin, Kaštela te otoke Brač, Šoltu, Hvar i Vis. Baš takav položaj omogućio je izvanredan pregled cijelog područja splitskog zaleđa i njegovu kontrolu. Utvrda Klis omeđena je monumentalnim bedevima, što uz veliku visinu čini samo područje iznimno teško osvojivim. Upravo zbog svog položaja, Klis je bio hrvatska utvrda koja je najduže odolijevala turskim napadima. Naime, početkom 16. stoljeća, od svih utvrda južno od Velebita, jedino je još Klis ostao u hrvatskim rukama. Utvrđena građevina bila je sjedište uskoka, prebjega iz zemalja koje su do tada osvojili Osmanlije. Početkom 16. stoljeća obranu Klisa vodio je njegov zapovjednik Petar Kružić, kapetan i knez grada Klisa. Kružić je više od desetljeća sa svojim uskocima uspješno odolijevao turskim napadima i opsadama. No nakon duge opsade 1537. godine, Osmanli ipak uspijevaju srušiti Kružićevu obranu i osvojiti slavnu utvrdu. Legendarni zapovjednik Petar Kružić i sam je izgubio život tijekom tih borbi. Padom Klisa dolazi do prekretnice u turskim osvajanjima, jer su time Osmanlije imale otvoren put do samih zidina dalmatinskih gradova. Tada su Turci uspjeli zauzeti Solin i kroz Kaštela s juga vršiti brojne prodore prema Splitu, no nikada ga nisu uspjeli zauzeti. Za vrijeme turske vlasti, Klis je bio sjedište uprave Kliškog Sandžaka. Unutar same utvrde u tom su razdoblju Turci sagradili i džamiju s minaretom. Bilo je nekoliko pokušaja oslobađanja Klisa, no tek sredinom 17. stoljeća Mlešani su ga uspjeli zauzeti 1648. godine za vrijeme Kandijskog rata. Mlečani su uspjeli osvojiti veličanstvenu utvrdu, ali tek nakon desetodnevnih krvavih borbi. Današnji izgled Klisa potječe iz vremena tadašnje mletačke obnove. Mlečani su tada utvrdili Klis kao posebno vojno-administrativno područje s providurom na čelu. Pod upravom Venecije, utvrda Klis ostala je sve do kraja 18. stoljeća.